Lagano retardirani mladić iz Opatije, Franjo Rigović, u siječnju prošle godine likvidirao je staricu Anu Putnik, koja mu je pružila krov nad glavom. Razlog potpuno neshvatljiv. Ne razlikujući stvarnost od tlapnji, Franjo se zaljubio u ženu sa seksi telefona koju nikada nije vidio. Umislio je da će se vjenčati. Ostavši bez impulsa u mobitelu, odlučio je virtualnu Draganu nazvati sa staričinog telefona. Dobra bakica Ana ni kriva ni dužna našla mu se na putu. Nakon ubojstva, opsjednuti je Franjo i ostvario što je naumio. Sjeo je pokraj trupla žrtve i nazvao seksi telefon. Satima je razgovarao sa ženom kako je vjerovao svog života. Rekonstrukcija mirne kozine. Obitelj Rigović, majka pomoćna kuhinska radnica, otac komunalni šljaker. Živjelo se teško, skromno, ali pošteno. Vrijedni ljudi koji su htjeli svoju djecu izvući na put, s jednim sinom su navodno uspjeli i tako, ovaj drugi je očito krenuo već kao dijete, ko zna kojih razloga, krivim putem. Mlađi sin već se bio odselio od roditelja, zaposlio se, vodio samostalan život. No stariji Franjo od malena je bio problematičan. On je ostvario više od 2/3 svoga životnog vijeka po kazneno-popravnim domovima. Razlog, a socijalno ponašanje. Buntovan, hiperaktivan, nepovezan. Franjo se nije snalazio među vršnjacima, a domovi su mu, kako to biva u nas, donijeli više zla nego koristi. Kroz to vrijeme doživljavao velike nelagode i u odrastanju i u zaostajanju, razvoju, u socijalnim odnosima sa svojom generacijom, sa osobama suprotnog spola. Nažalost, tek će nakon zločina psihijatrijski vještaci utvrditi da Franjo nije bio samo neprilagođeni, čudni, neposlušni i izgubljeni klinac. Radilo o osobi na granici lakše mentalne retardacije. I iz svega je toga proizišao poremećaj strukture ličnosti. Poremećaj zbog kojeg će i ubiti. Neshvaćanja prilika i okolnosti u kojima se kreće i kojima živi. A da ne govorimo da on posljedice samih svojih postupaka, on bitno smanjeno shvaća. Franjini roditelji nisu imali novca da kupe stan. Vječni su podstanari preživljavali zahvaljujući fušu. Supružnici brinu o starijim osobama na predjelu naselja Pobri. Prali su ih, čistili im stanove, odlazili u trgovinu. Nikad nitko nije prigovorio na vrijedni i pošteni bračni par. I Rigovićima se 2002. nakon godina i godina truda oko nemoćnih, radinost isplatila. Tada 80-godišnja Ana Putnik besplatno im je ustupila stan. Ja bi uzela neke ljude koji bi mi malo pomagali u kući. Kuća je velika, ja sam nemoćna i stara, nema se ko brinuti za mene. Pa, vi mi se sviđate ako bi ikako bilo moguće da se dogovorimo, da on kao pomažete mi da mi malo... Znate, nema problema samim tim što mi već pomažemo ljudima, što mi znamo što vama treba, imamo već s time iskustva. Jedino ne znamo šta nama nudite i kako se tiče prostora, pa sad... Da nije preskupo? Da, ne znam šta imate... Pa ja imam dole prizemlju, 3 sobe. A joj, 3 sobe, to će vjerovatno biti skupo. Što kažeš? Ne bi bilo puno. Ne bi bilo preskupo. Ne bi ja to vama računala. Samo da mi pomognete, da mi iz dućana donesete kruh, mlijeko i tako. Da se brinete o meni. Jedino, znate, mi bi vas molili, ako se dogovorimo, mi imamo i sina koji bi živio s nama, znate. Da li bi vam smetao? Da li bi bio problem? Ne bi bio problem. Neka mladi, nek djeca žive. Može, nema problema. Eto, super, znate. Sve što vam bude trebalo, otići do liječnika, otići u trgovinu, vas poslužiti, vama osobno pomoći. Da, naravno. Jel da nemaš ništa protiv toga? Kažem, hvala vam. Možemo se dogovoriti. Ako ćete biti dobri vi prema meni, ja ću biti prema vama. Svakako. Dogovorit ćemo se o svemu. Dobro. Tada 20-godišnjak i Franjo se s roditeljima useli u kuću Ane Putnik.
Sirotica nije mogla niti slutiti da si je tim činom dobrote potpisala smrtnu presudu. Franjo je završio samo osnovnu školu. Bez stručne spreme nije mogao naći posao. A i kada bi ga našao, brzo bi odustao. Znao je nekada raditi po 2-3 dana na građevini. To je bilo sve što se tiče njegovog rada. Jednostavno mu se nije dalo. Franjo nije nalazio mir ni u vlastitom domu. Svako malo bi nestajao i vraćao se nakon nekoliko dana, ništa ne objašnjavajući roditeljima. Jel se Franjo napio? Nije, nije još. Isuse Bože, pa gledaj, to je doba. Pa kako se ti to uvijek obrinjaj za njega, pa nije to njemu prvi puta. Pa čekaj, pa sina mi je, pa moramo o tome brinuti, pa čovječe, tebe ništa ne zanima. A zanimamo, ali nije mu to prvi puta. Pa sve razumijem, ali trebali smo ga nazvati. Znaš? Vratit će se on. Pa mislim, ja znam kakav on je, ja to sve razumijem, ali ipak nam je sin. Kako možeš biti tako kojbaričan? Znaš se da je, ali čisti probisvjet. Mislim, ne mogu neke stvari razumjeti. Da, svi čisti muški probisvjet, tako. Nismo svi, ali ovoga... Možda ti kao to sve bolje poznaješ. Mi smo učinili za njega sve što smo mogli. Jel ti se bar javio? Nije. Bože, sačuvaj. I ovo je stvarno prekasno. Ovo je prekasno i on nikad ne zna šta mu se može dogoditi. I našto je on sve spreman. A što mi to možemo više napraviti? Zar možeš imati u njega toliko povjerenja? Ti znaš kako je on nepredvidiv. Da, ali šta mi možemo napraviti? Što postupci... smo mogli, mi smo za njega napravili. Ma razumijem, ali ja sve jedno brinem. Ja sve jedno brinem. Ja se sve briga uvijek postoji, ali šta mi se možemo napraviti u ovom momentu? Roditelji su se već bili navikli na činjenicu da im je stariji sin, blago rečeno, svojeglav. Bez novca i posla, bez prijatelja, Franjo je lutajući stalno radio gluposti. Bio je prijavljen za čak 29 kaznenih djela, većinom krađe vozila. No čudak ih nije krao kako bi ih preprodao, nego kako bi se provozao po Opatijskoj rivijeri. On bi ta vozila manje više uvijek ostavljao na vidljivom mjestu. I dok su vrijedni roditelji naporno radili, prije podne na poslu, poslije podne pomažući starcima, Franjo je dokoličario. E, Franjo, provodi se dušo. Ja idem obići u Opatiju one starce, znaš, da vidim je li nešto treba za pomoć. Slušaj me dobro, ručak ti je skuhan, ti si samo podgrij i jedi. Baš mi briga za ručak, ili imaš šljive još? Molim te, nemoj biti nezahvalan. Ja se trudim oko tebe, a ti samo gluposti radiš. Ajde, pamti dobro što ti majka rekla. Jesmo se razumjeli? Prosim. Dosadu bi ponekad ubijao alkoholom. Ali ništa strašno, premda čudan nije bio agresivan. Prije zločina koji će zgranuti Kvarner, nijednom se nije čak niti potukao, a kamoli nekoga napao. Jebi ga, Franjo nikad ne valja. Zna da ne volim toplu rakiju, teško ju staviti hladiti, jel? A koji jebe, piću ja je toplu. Kako to biva kod glupana, luđaka i slabića, Franjo je uvijek nalazio opravdanja za svoje ponašanje. Da je on odrastao u problemu zapostavljenosti. Da je on cijelo vrijeme bio u svojoj familiji jedna crna ovca. Mene svi mrze. Jednostavno, nije razlučivao stvarnost od tlapnji. Kao što to neće moći nikada se zaljubio na hotlajnu. Franjo je što iz dosade, što zbog kompleksa spram žena, počeo kretati brojeve seksi telefona. No onako glup zaljubio se u glasa hotlajna. Umislio je da je s druge strane žice prelijepa djevojka, no ona je u stvari bila sredovječna, razvedena domaćica. Majka mu je mogla biti. Što više, umislio je da su njih dvoje zajedno, da je njihova ljubav duboka i strastna. Ta će ga tlapnja nagnati da počini krvavi zločin. Pretpostavlja se da Franjo Rigović nikada nije bio sa ženom. No kada je napunio 25. Onako neprilagođen, isfrustriran i odbačen od obitelji, kako je umišljao, počeo je žudjeti za ljubavi. Opsesivno je tražio djevojku. No kako Franjo nije imao kontakt sa stvarnim svijetom i stvarnim osobama, žuđenu je ljubav potražio na čudnom mjestu. Čudnom koliko je i sam bio čudan. Sama politika, neka glupa, da to ništa ne razumije. Kronike, ovo su nekako šta. O, vidi. Pa
Kad je? Da će ovih teta. Mogu bih ja razmišljati. Pa gdje ste tete, šta ima? Ja sam Franjo, kako se ti zoveš? Ja sam Darija. Franjo, a kakve cure voliš? Pa, volim svakakve. Svakakve cure volim. Volim visoke cure, ne pretamne. Tako visoke smeđe. Da imaju dugu kosu. Imaš sreće. Ja sam ti upravo takva. Imam dugu smeđu kosu. Bila je to ljubav na prvi glas. Franjo se ufurao da je Darija upravo onakva kakvom je zamišljao idealnu djevojku. Premda se prava osoba sa seksi telefona uopće nije zvala Darija, premda je bila rastavljena domaćica srednjih godina, premda joj je čak i glas bio kompjuterski moduliran, u njegovoj su se glavi ispunile sve mladenačke maštarije. A što imaš na sebi? A što ti imaš na sebi? Što je smiješno? Što si sramežljiv? Prvi put zoveš. Halo? Halo? Idemo sad u to, ko zna kad ću srce nabaviti te novine. Ovo Darija, ljubavi moja, nazvat ću te ja još. Još ćemo se i vidjeti. Ja se zaljubio. Franjo se prvi put osjetio prihvaćenim, voljenim, zaljubio se do ušiju. No od tog je trenutka fantazirao još nešto. On je bio uvjeren da je i Darija zaljubljena u njega. Bio je uvjeren da su u vezi, iskrenoj i dubokoj. I da se pokušalo, nitko, ama nitko ne bi mogao Franji objasniti da se radi o ženi koja je zaposlena na skupoj telefonskoj liniji i koja će mu govoriti sve što želi, samo kako bi potrošio što više novca. Psihijatri to stanje uma nazivaju reduciranom sposobnošću rasuđivanja. O Darija, baš si onako kako sam te zamišljao. Kako li će dečki tek biti ljubovni kad te vide? Joj, jedva čekam da skupim novce za bon pa da te nazovem. O Darija, kako sam se zaljubio od tebe. Točno znam kako izgledaš. O ljubavi. No održavati tu vezu nije bilo baš jeftino. Franjo je jedini kakav takav izvor prihoda imao pomažući dobroj Ani, starici kod koje je besplatno živio s roditeljima. Kuće je poslove u okolišu počistio, sredio, otišao bi možda malo i učiniti uslugu do dućana i tome slično, što bi ona vjerojatno njemu, tako je sam priznao, nagradila ga s nekom napojnicom. Dobar dan. Dobar dan, Franjo. Pa kako ste? Pa evo, malo bolesno, ali dobro, gledam ovaj vrt kak je nikakav. Dobro, rastor. Da, niko mi to ne može tak lijepo urediti kod ti. A znam, vrijedan sam. Jesi, trudim ja, se. Ja, ako si vrijedan, moraš mi to tako lijepo opet urediti kak je, kak si i prošli. A vidim i ove mačke, to bi se trebalo da presaditi možda. Sve što može. Znaš da treba napraviti, napravi mi. Hoćeš mi otići u dućan? Zašto ne? Zašto treba ne? Treba mi kruh, mlijeko i malo nekakvog voća. Kakvog voća? Da se zapišem? Ne trebaš pisat. Malo banana, malo naranđe i tako. Evo, dobro, treba svečku. Treba ti pare. Aha. Evo ti 100 kuna. Neće to biti previše, možda? Ne, neće. Ostatak si zadrži. Hvala. Molim, i drugi put. Eto, ništa, idem ja u dućan. Dobro, ajde, požuri. Ana Putnik je inače imala dobro mišljenje o Franji. Zaljubljen je glupan, naravno, svaku kunu trošio na bonove za mobitel. Da ima djevojku, pohvalio se i starici. Sirotica je povjerovala. Bila je sretna zbog svog, kako ga je zvala, dobrog Franje. Dobar dan, bako Ana. Dobar dan. Evo, donio sam vam sve iz dućana, jel vam još nešto treba? Joj, sinko, ne treba ništa drugo. Nego, kako ste vi? Pa, dobro, kako si ti? Epa, ja sam super. Super.
Ja sam super, zaljubio sam se i našao sam si curu. Jo, baš mi je drago da si se zaljubio. Hajde, već je vrijeme stvarno da se popraviš. Roditelji imaš jako dobre, moraš i ti biti jako dobro. Je, je. Drago mi je, sinko, dragi, da si se zaljubio. Meni isto još više. Onaj ostatak iz dućana, ja si kupio bon za mobitel. Dobro, jel, neka to problem? Neka nije. Pa... Ja bi nju nazvao tako da se ne ljuti. Pa naravno, moraš je voliti nazvati, javi se, budi dobro. Ništa, idem ja, da mi ne zaboravi. Dobro, hvala ti što se mi donesi. Može. Dženja. Djelatnica seksi telefona koju je opsjedao kasnije izjavila policiji da joj se klijent Franjo od početka činio čudnim. Da je vjerojatno ili pod utjecajem alkohola kad zove, ili da je pod utjecajem opojnih droga, jer je uglavnom govorio nepovezano, smijao se bez razloga, pričao viceve, u razgovoru prekine razgovor i onda pusti neku glazbu da slušaju. Darija je bila Franjino utočište, a Franjo njoj samo sredstvo. Dobro je znala da se navukao. Da je Franjo bio linijaš, odnosno osoba ovisna o tim telefonskim pozivima. Halo? Ej, halo Franjo, pa šta ima kod tebe, šta radiš? Bog, Franjo. Bog. Pa di si ti, dugo se nisi javljao. Pa eto, nabavio sam novce za mobitel, nego... Reci, Franjo. Ej, imam ti jedan vic, idu ti Amerikanac, Rus i Hrvat u avionu. Da. I ej, Darija, imam nešto stvarno super za tebe, jedva čekam. Da, dok se vidimo, ti to dam, ne? Što? Pa vidiš. Što bi mi dao, Franjo? O, svašta. E, Darija? Reci, Franjo. Samo za tebe, sam od prijatelja spržio jedan CD i jedva čekam da čuješ ovu stvar. Jel' dobro, a? Super je, Franjo, kako si ti romantičan. Ovo je samo za tebe. Čista romantika. No, glazba će reći svoje, ja ću reći svojim riječima. Predivna si. Franjo, kako si ti romantičan. Jesam. Želim voditi ljubav s tobom. O, da, može. Baš s tobom. Da. Ajde stavi ruku u hlače. Da. Dočepati se telefona i nazvati svoju, kako je umislio, djevojku Dariju. Bila je to jedina Franjina misao vodilja. Opsjednut i bez kune u džepu, odlučio je skrivečki okrenuti broj hotlinea i stane Ane Putnik. No naišao je na dobru bakicu. Doživio ju je kao prepreku na putu do svoje ljubavi. Bez razmišljanja ju je zadavio, a onda cipelario u glavu, kako će priznati, sve do ga nije zaboljela noga. Kraj staričinog mrtvog tijela nazvao je seksi telefon i bezbrižno satima razgovarao s Draganom. Franjo je bio izgubljen u prostoru i vremenu. Nikad dosta Darijinih šaputanja. Pronaću nekako novac, nabavit ću bon za mobitel i nazvati te Darija moja. Doći ti u Zagreb, ljubavi moja, samo na tebe mislim. Samo si mi ti jedina na pameti. Sve ću napraviti da to uradim, da dođem do tebe. O moja Darija, ljubav moja, draga moja Darija, kako te volim. Ti si mi prva, ali vjerovatno i zadnja cura u životu. Samo s tobom mogu biti. Jedino ti, Darija, jedino ti. Nije prezao ni od čega. Pod tko zna kojim izgovorom telefonirao bi iz kuće jednog svog rođaka. Darija, kako si? Jaj, super. A ništa, ja sam tu kod bratića u sobi, mogu od njega zvat koliko hoću, a i nije mi to problem, jer ipak zovem tebe, a ti si moja ljubav. Da. E,
da opet mogu voditi ljubav s tobom. Ha? Može, super. Jao. Da. Rođak je skužio problem kada mu je stigao prvi račun, 17.000 kuna. Otac Franju nije pripuštao blizu ni svom pragu, a kamoli telefonu. No momak je bio sve opsjednutiji. Franjo je tijekom prvog mjeseca 2007. razgovore znao voditi i po 2 sata i 3 sata, bez prestanka. Uskoro mu ni vrući razgovori nisu bili dovoljni. Odlučio je otići u Zagreb i naći se sa voljenom. Darija, volim te, stiže ti tvoj Franjo! Ne mogu se dočekati dok dođemo u Zagreb. Kako li izgleda? Darija, volim te, Darija, ti si moj život! Darija, noću mislim spava cijelo. Jedva čekam da te vidim. Dolazim tebi, Darija! 17. siječnja, datum koji je Franjo odredio kao sudbonosni. Dan kada će napokon susresti obožavanu Dariju. No prije puta morao joj se najaviti. Događaj je uoči zločina i samoubojstvo rekonstruiramo po Rigovićevu priznanju. Da je ustao u 12 sati, pospremio krevet, popio kavu. Darija, dolazim tebi u zavi. Darija, stižem, evo me. Izašao iz stana i vidio sada pokojmanu putnik da mete dvorište. Sam vam rekao da ne trebate vi. Pa ja, ajde ja ću. Pa tu se mučite, još ćete past i... Da ja malo leći. Odite vi leći, ja ću vam to počistiti, nema problema. Da možete? Jadna starica nije znala za njegovu opsjednutost hotline-om. Uistinu je vjerovala da njezin dobri Franjo ima djevojku. No nastavimo s priznanjem. Da se vratio u stan i da je slušao glazbu i pio šljivuljicu. Dolazim ti, Darija, u Zagreb. Dođi u Zagreb, dođi u Zagreb. Moja Darija, evo ti dođi! Njegova namjera bila je svakako taj isti dan domoći se telefona kod svoje vlasnice stana. Popeo se na terasu stana gdje je stanovala na putnik, gurnuo vrata kojim se ulazi u dnevni boravak s terase. Zatekao on putnik da sjedi na trosjedu, prišao je s leđa, uhvatio je za vrat i kratko su se hrvali na trosjedu. U tom hrvanju su pali na pod. Franjo navodi da je tada Anu lijevom rukom uhvatio za kosu, da bi je nakon toga obgrlio sa desnom rukom s leđa i na taj način joj stezao vrat. Kada je primijetio da ona ne daje nikakav otpor, pustio je na pod gdje Ana ležala na leđima. Franjo navodi da je desnom nogom udarao Anu u prednje lice. Glupa babo! Udar se ponavljao sve dok ga nije zabolila noga. Pička ti materina glupa babo, trebao sam samo nazvat sudu! Ti mi nisi dala, evo ti sad! O brutalnosti zločina svjedoči i nalaz patologa. Da je smrt uzrokovana višestrukim prijelomima kostiju lica i prijelomom kosti grkljana, koje su uzrokovale zagušenje uslijed krvavog sadržaja. Uistinu neobjašnjiv postupak. Bez razmišljanja je napao i životinski izmrcvario Anu, doživjevši je kao prepreku na putu do svoje ljubavi. A da ju je zamolio da se posluži telefonom, dobra bi mu starica zasigurno dopustila da nazove.
kako je vjerovala, svoju djevojku. Uostalom, voljela ga je. Idemo dalje. Nakon toga uzeo je Anin mobitel, nazvao liniju hotline i razgovarao sa osobom koja mu se predstavljala kao Darija. Ej, halo Darija, šta ima? Ono, nismo se čuli par dana, pa rekao da te nazovem. Da. Aj, super. Toliko mi je drago kje si te nazvao. Halo? Halo? U materi mobitel. Ej, mam, baba, fiksni, daću fiksni. Nakon što sam se ispraznili impulsi na mobitel, odšao do kućnog telefona i ponovno nazvao hotline i ponovno tražio Dariju i razgovarali su oko sat i pol. Halo, ljubavi. Ma nema veze, ništa prekinulo. Nego, doću ti u Zagreb 100% da se upoznamo. Ja sam stvarno zaljubio u tebe i nadam se da ćemo se naći. Ma ne brini, naću ja pare. Nema problema, aha. Novac, ma imam novac, šta ne bi imao, našu bi ja i za taksi, novca, ono. Da, dobro, Darija. Okej, okay, ništa, ja ću se nazvat iz prve telefonske govornice čim dođem. Aha, okej, okay. Dobro, bok, posan. Prije samog izlaska, Franjo iz novčanika Ane Putnik uzeo 700 kuna, a kako navodi u namjeri da ode u Zagreb. Idem. Darija, evo me! I dok još nitko nije znao da je starica Ana Putnik mrtva, a kamoli da ju je ubio podstanar Franjo Rigović, zaljubljeni, retardirani mladić već je hitao prema Zagrebu, svoje velikoj ljubavi, svoje Dari. Što mislite? Hoće li je sresti? Nipošto ne propustite u zadnjem dijelu večerašnje rekonstrukcije. I dok je Franjo već bio na putu, njegovim je roditeljima oko 21 sat postalo čudno da se ništa ne čuje iz stana gospođe Ane. Živjela je iznad njih. Nema njenog glasa, ništa mi nije odgovarano. Tebi to ništa ne smo njegovarano. Da oni je legla ili nešto. Pa da je otvori vrata, pojde, skoči gore pa vidi. Joj, ne znam, je... znaš šta, ja sam zabrinuta za nju. Pa dobro. Inače se bar nešto čuje, bar nekakvo kretanje. Dobro, pogledaj, ne znam što se mogla dogoditi. A šta misliš da me navirim, da malo pokucam no, ženi, da otvorim vrata, da vidim? Pa vidi kao je. Možda je nešto treba pomoći. Dobro. Možda je pozlilo pa da vidimo, pa stvarno treba naša. Dobro. Ana? Ana, jeste tu? Da li me čujete, Ana? Bože, dragi, ništa se ne čuje. Vrata Anina stana, također čudno, bila su zaključana. Franjina majka odlučila je proviriti kroz prozor. Ana! Ana! Pozvala je policiju i prijavila zločin, niti ne sluteći da ga je počinio upravo njezin čudni sin. Naravno, odmah su ispitani Anini podstanari, obitelj Rigović. Franje nije bilo kod kuće. Za roditelje je to bila uobičajena stvar. No policija je brzo zbrojila 2 sa 2 nakon što je pronašla njegov mobilni aparat. Opsjednuti glupan, zaboravio ga je ponijeti sa sobom u Zagreb. U njegovom mobitelu smo našli evidentirane brojeve u imeniku od linije hotline-a. Zaboravio se riješiti i staričinog aparata s kojeg je također zvao Dariju. Zaboravio, krivi je izraz. Onako reducirane sposobnosti rasuđivanja, nije mu niti palo na pamet da se tragovi mogu makar pokušati prikriti. Provjerom smo utvrdili da su pozivani brojevi hotline-a i sa njenog mobitela. Za Franjom je raspisana potraga još dok je hrlio u susret svojoj ljubavi. Evo me Zagrebe! Evo me Darija, stižem! Po dolasku u Zagreb, Franjo je ponovno nazvao liniju hotline-a. Halo?
E, halo, Franjo je. Da, ja sam. Pa da, zovem iz govornice. Ovoga nego, znaš što, imam neko iznenađenje za tebe. Jel se zna da se nađemo? Mhm. Gle, nešto mi prekida, nazvat ću te kasnije. Skupljao je hrabrost, iznenadit će Dariju. Otkriće joj da je u Zagrebu i da će se napokon vidjeti. Nije mogao vjerovati da će stići i taj trenutak. Evo me Zagrebe, stižem Darija. Tada nije znao, a možda ni danas ne shvaća, da je obožavana djevojka iz Mašte u stvari bila sredovječna domaćica. Rastavljena majka koja je prehranjivala dvoje djece, raspirujući maštu pohotnih muškaraca na seksi liniji. Da je ih htjela, susresti se s Franjom nije smjela. Imaju pravilo da se ne nalaze sa osobama koje ih zovu. No tko bi to objasnio zaljubljenom glupku? Više se nije imalo što čekati. E, halo Darija, ovoga, ne bi vjerovala, ali ja sam ti u Zagrebu. Da, u Zagrebu sam, da. Da, man, gle, vidjet ćemo se, uzu sam još... Halo? Vjerojatno neka greška u vezi, pomislio je Jarničak. Ponovno će nazvati. Opet neću, jer... halo, e, pa da, u Zagrebu sam, da, dobro se čula. Ne, ma možemo se naći, meni je samo bitno da se nađemo, ja tebe jako volim. Darije nema. Molim? Nema je. Otputovala je. Na put? Kako to? Ja sam tu iz Novaca u Zagrebu i šta, ma dobro, okej. Okay. Hvala, Dženja. Izgubljen, bez ikoga svog u Zagrebu, potrošivši sav novac koji je ukrao starici Jani, Franji nije bilo jasno što se događa. Nije mogao shvatiti da voljena Darija ne postoji i da je nikada neće vidjeti. Ojađen, tumarao je po željezničkom kolodvoru. Ondje je i prespavao. Ondje su ga policajci i prepoznali po slici stjeralice. Franjo Rigović je u Zagrebu zatečen i uhićen nakon proteka 48 sati, nakon čega je prepraćen u policijsku postaju Opatija. Mentalno zaostali Franjo Rigović odmah je priznao ubojstvo. No o tome je pričao kao nečemu potpuno normalnom, samorazumljivom, premda zločin nije bio planirao. Starica mu se jednostavno našla na putu. Jamačno je i dalje vjerovao da će zagrliti voljenu Dariju. Pitao sam ga kako se može na taj način jednostavno olako ponašati. Zar nije shvatio težinu pozicije u kojoj se nalazi? On je jednostavno rekao da nije jednostavno mogao to izbjeći. Zbog utvrđene takozvane blage retardiranosti, Rigoviću nije suđeno za teško, nego za obično ubojstvo. Pravomoćno je osuđen na 14 godina robije, uz obavezno psihijatrijsko liječenje tijekom izdržavanja kazne. No čini se da nitko, pa ni sutkinja koja mu je izrekla kaznu, ne vjeruje da će se Rigović izliječiti. Da će ikad u cijelosti shvatiti težinu svojih postupaka, kako u prošlosti, tako i eventualno u budućnosti. Ispomenula je da je jako brine budućnost njega i sredine u kojoj će živjeti, jer su psihijatri rekli da je on osoba sklona da bi mogla ponoviti takvo kazneno djelo po izlasku na slobodu. Ta jedna crta koja je kod njega otkrivena i koja je naglašena bez osjećajnosti za samu situaciju u kojoj se on povremeno zna naći, upravo upućuje na onu nužnu mjeru obaveznog liječenja u smislu i kada on bude na slobodi. A na slobodu će najkasnije izaći 2021. Imaće 39 godina, biti u punoj snazi i ponovno će maštati o ljubavi. Drage gledateljice, dobro pripazite da ga ne sretnete. Možda upravo u vama prepozna voljenu Dariju. Slijedi magazin Provjereno. A prije kraja naše emisije pogledajte što smo vam pripremili za iduću rekonstrukciju. Zločin koji je tijekom rata šokirao Rijeku. Policijski specijalac Tomislav Ulić s bojišta došao na odmor.
Pijan i gnjevan zbog sukoba sa suprugom, na parkiralištu se posvađao s trojicom podjednako alkoholiziranih momaka. Evo, kaj radiš? Razumire, sedanja prokratna. Banalna prepirka ubrzo prerasla u vatreni obračun. Pomahnitali Vulić iz pištolja na mjestu ubio jednog mladića. Drugog učinio doživotnim invalidom, a trećeg teško ranio. Bila je ovo istraga. Budite s nama i sljedećeg tjedna. Istražite sa mnom mračnu stranu Hrvatske.